Pozdrav, ja sam Islam Neo Inspektor i u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Audi Q2 iz 2018. godine sa 85.000 km. Vozilo je proizvedeno 2018. godine u sport paketu opreme. Znači imamo sprijeda sitnije tragove korištenja, sitne ogrebotinice. Također ovdje imamo mali udarac u far, izgleda da nigdje ne pušta, far je u redu, samo kozmetički. Vozilo dolazi na 19 colnim aluminijskim naplacima sa ljetnim gumama. Lijeva strana vozila, ovdje imamo ogrebotinu. Također na stražnjem braniku. Evo je ovdje na lijevoj strani. Imamo više tih manjih ogrebotina. Vozilo smo izmjerili i sa mjeračem za debljinu laka kako bismo utvrdili da li je vozilo bilo naknadno lakirano. Unutrašnjost je izvedena u koži, lijepo očuvano. Sva četiri podizače su električna, retrovizori elektro podesivi i grijani. Vozačevo i suvozačevo sjedalo je podesivo po visini. Bočnice su u solidnom stanju. Evo, ovdje imamo manji trag trošenja, naslon za ruku. Vozilo ćemo se lijepo krenuti. Vozilo uredno radi. Nema nikakvih grešaka na instrumentnoj ploči. Od važnije opreme možemo izdvojiti kožni multifunkcionalni volan sa tempomatom. Imamo multimediju. Automatski dvozvonski klima uređaj s grijanim sjedalima. S-tronik mjenjač. Imamo i USB kabel ispod naslona za ruku. Vozilo je također provjereno i s našim dijagnostičkim uređajem s kojim smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Također i podizanje prtljažnika je električno. Odličan povišeni gradski automobil sa prilično snažnim motorom za ovu karoseriju i automatskim mjenjačem. Ovaj automobil možete rezervirati na Neostarovoj platformi. Na njega vam nudimo 12 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati putem leasinga. Očekujem vas na probnoj vožnji da vam pokažemo ovaj Q2. Hvala i lijep pozdrav!